tada je rekao, sve to drži im još od mladosti. Sad kaže, sve to drži od mladosti. Kaže, kad je Isus to čuo, rekao mu je, još ti jedno nedostaje. Prodaj sve što imaš i novac razdijeli siromasima. Znači, sve što ima, ako hoćeš raj, dženet, kršćan, mora, znači, sve ovo što sam sad naveo, ne ubi jedan, ne ukradi dva, prijeljub tri, ni se doći lazno četiri, pošto oca i majko pet, pet stvari moraš da radiš, da ćeš, ako hoćeš, ako kršćan da uđeš u raj, ako vjeruješ u Bibliju, onda kaže, još ti jedno ne ostaje, šesta stvar. Prodaj sve što imaš i novac razdijeli siromacima. Znači, ovo nije jedna stvar. Iako tvrdi ovdje Biblija, navodno, Isus iskazi da je jedna stvar. Ovo nije jedna stvar, ovo su najmanje dvije stvari. Kaže, još ti jedno nedostaje. Ili, bolje rečeno, tri stvari. Ili, kaže, još ti jedno nedostaje. Znači, nema znanja. Nedostaje mu znanje o tome. Pa mu on sad dava znanje. Dao mu jednu stvar. Znači, nedostaje mu znanje. A kad dobije znanje, šta treba da uradi? Jedna stvar. Treba, znači, da prodaj sve što imaš, sve da proda. Znači, da sa znanje uzme ovoj stvar, što mu fali, jedna stvar, da se proda druga stvar, i novac razdijeli siromasima, treća stvar. Pa ćeš imati blago na nebesima. Znači, jedino će imati kršćan blago na nebesima. Jedino kršćan ode na nebo. Ode u raj, ode u dženet. Ako ovih pet stvari ne smije da radi, ovi zabrana se kloni, a oni sve krše. Nema nijedan kršćan da nije prekršio nešto od ovih stvari. Znači, nema nijedan kršćan da ide u raj, u dženet. Nijedan po Bibliji. Svi u džehennem, svi u vatru vječnom za uvijek. Znači, pet stvari mi spomenuo Isus Krist koji se ne smiju raditi. Nema nijedan kršćan da ili ne ili da ne čini prijelub, ili da ne ubije, ili da ne ukrade, ili da ne svjedoči lažno, ili da ne poštuje oca i majku. Ne postoji nijedan kršćan. Dalje, pogotovo ovo sa što nemaju. Znači, nemaju znanje. Kad mu ovo i dođe znanje, ostaje mu dvije stvari. Kaže, prodaj sve što imaš i novac razdijeli siromasima, pa ćeš imati blago na nebesima. A onda pođi za mnom. Znači, četiri stvari u stvari, nije jednu stvar. Znači, mora da pokupi znanje, da sazna ovo. Hajde, on je saznao. I sad kršćani kad čitaju Bibliju, oni su saznali. Ali imaju, znači, ovi pet stvari i još tri. A to je da proda sve što ima. Nema nijedan kršćan da proda sve što ima, da je sve prodao. Prema tome, garantovano mu vatra, garantovano mu je pakao džehennem po Bibliji. Za svakog kršćana, vječno i za uvijek. Dalje. I novac razdijeli siromacima. Nema nijedan kršćan da je sve prodao i da razdijeli novac sa siromacima. Nema. I dalje, pa ćeš imati blago na nebesima, a onda pođi, onda dođi i idi za mnom. Treba da dođe onda kod Isusa Krista, četvrtu stvar, da dođe kod njega, pošto danas se ne može doći kod Isusa Krista, svi su danas kršćani poslije njega, poslije znači uzdizanja Isusa Krista na nebo, svi su oni sada nemogući da izvrše ovo, znači ovo je nemoguća stvar, znači garantovana poslije njegove smrti ili mi ne vjerujemo da je nikako ni umro Isus Krist ni ubijen, ali to vjeruje kršćan da je umro, pa mi kažemo da ga Allah uzdigao sebi. I četvrta stvar, da ide za njim. Pošto nemoguće je ići sa Isusom Kristom, niti može doći kod njega, znači garantovano nema niko da ide u raj, u dženet od kršćana i garantovano im, znači Isus Krist ovdje džehennem, vječno i zauvijek vatru. I onda kaže u 23. stihu, kad je ovaj to čuo, duboko se razaloštio jer je bio vrlo bogat. Znači, toliko bio je vrlo bogat, nije mogao da to izvrši, nije mogao da ispuni ovo. I znači, kad je ovaj ovako bio dobar, zamislite vi svi pet stvari radi još od mladosti i opet nije mogao da izvrši, još je sreo Isusa Krista, pričao s njim i opet nije mogao, šta će onda oni danas? I zato je ovo dokaz da će svi kršćani vječno i zauvijek biti u paklu, u džehennemu, u vatri. Znači, kako ih je to opisao, kako im je dao tu vijest Isus Krist, znači od 18. do 22. 23. stiha 18. poglavlja Luka. Bismillahirrahmanirrahim, nastavljamo sa šerhom Biblije, 18. poglavlje Luka, a 33. stih. Kaže, izbičovat će ga i potom ubiti, a treći dan uskrsnuti, ali oni nisu shvatili ništa od toga. Tvrde govori, znači Biblija,
o tim ljudima, ili bolje rečeno Isus Krist o njima priča, tada im je Isus Krist rekao, znači 29. stih 18. poglavlja Luka, zaista kažem vam, niko nije ostavio kuću ili ženu ili braću ili roditelje ili djecu radi kraljevstva Božijeg. Znači mora da kršćan da ostavi, znači, kuću, ženu, braću, roditelje ili djecu. Petro stvari mora kršćan da ostavi, ako će da uđe u raj, inače vječno je zauvijek pakao džehenem vatra. A da neće u ovom poretku primiti mnogo više, a da neće u ovom vremenu primiti mnogo više, a u poretku koji dolazi život vječni. To tako će znači dobiti da idu u dženet vječni život. Rekli smo, vječni život ide i za vjernika, za nevjernika, samo što je nevjernik u džehenemu, u vatri vječnoj zauvijek, a vjernik u dženetu, u raju vječnoj zauvijek. I onda kaže, tada je uzeo 12 na stranu i rekao im, evo idemo u Jeruzalem, ispunit će se sve što su proroci zapisali za sina čovječije. Predaće ga neznabošćima, rugat će mu se, izostavljati ga i pljuvati ga i pljuvati po njemu. Izbičovat će ga i potom ubiti, a treći dan uskrsnuti. Ali oni nisu shvatili ništa od toga. Oni ništa ne shvatili od toga. I to je taj narod, to je ti najbolji 12 ljudi koje je Isus izabrao po Bibliji, kao što tvrdi, a to ljudi koji ništa ne konte. Zamislite, te ljude smatraš najboljim, kršćani smatraju najbolje kršćane, najučenije, najpobožnije, odabrane da budu prijatelji Isusa Krista, i opet on im sve to govori i oni i samo kaže, ali oni nisu shvatili ništa od toga. Znaš da ništa ne shvata? Pa kako možda ništa ne shvata? Kako što ljuda ništa ne shvata? Ništa ne konta. Ima nikoga drugog da je mogo da izabere osim ovi ljudi koji ništa ne shvataju? Kako znamo da ne shvataju ništa? Pa tako doslovno stoji 34. stih 18. poglavlja Luka. Ali oni nisu shvatili ništa od toga, nego im je značenje tih riječi bilo skriveno. I nisu znali o čemu govori. Ništa nisu shvatili. Značenje riječi im bilo skriveno. Onda se čovjek pita, ako je značenje riječi bilo skriveno, kojim su jeziku ti ljudi pričali? Hajde dobro što ništa ne kontaju što im priča. Ali značenje riječi ne znaju. Ne znaju šta riječ znači. Kojim su jezikom onda ovi ljudi pričali? I onda kaže, i nisu znali o čemu govori. Nisu znali o čemu govori, nisu shvatili ništa i ne znaju značenje riječi. Subhana, ovo su najgori. Onda po Bibliji ovo ispadaše najgluplji, najgori ljudi. Niti zna značenje riječi, niti shvata govor, niti išta oni o tome shvatili, niti znaju o čemu govori. Pa šta su radili, gdje su bili, koji su ovo ljudi, da ništa, da su najgori po pitanju shvatanja. I to sa tih navodno 12 najboljih kršćana po biblijskoj verziji, 12 odabranih apostola, koji za njih Biblija kaže da nisu ništa shvatili, da značenje riječi je bilo skriveno, i treću stvar u 34. stihu, 18. poglavlja Luka, da nisu znali, kaže, o čemu govori. Dalje kaže, a i to je musibet, i to je teška nevolja da se ovo sve tri stvari mogu desiti nekom čovjeku. Dalje kaže u 43. stihu, 18. poglavlja Luka, i odmah je progledao i pošao za njim, slaveći Boga, i sav narod koji je to vidio, hvalio je Boga. Kaže, sav narod koji je to vidio, hvalio Boga. A to se nije desilo. Sav narod nije hvalio, nego su ga napadali, pljuvali. Malo prije smo to čitali da kaže da će mu se rugati, da će ga zlostavljati, da će ga pljuvati, da će ga bičovati. Pa kako sad da mu je sav narod koji je to vidio hvalio Boga? Ako su hvalili Boga, znači da su mu povjerovali. Ako su mu povjerovali oni koji vjeruju nekom vjerovjesniku, vjeruju nekom čovjeku. Ako vjeruješ nekom čovjeku, nećeš ga predati neznabošćima, to je vela izdaja, to je nevjerstvo koje izvodi iz vjere. Nećeš mu se rugati, tako isto postaješ nevjernik, kafir. Nećeš ga zlostavljati, tako isto postaješ pagan, otpadnik. I nećeš ga pljuvati, tako isto postaješ nevjernik. Znači sve ove stvari, i nećeš ga bičevati, i nećeš ga pogotovo pokušati ubiti. Ovdje kažu zgubili. Znači nećeš ga pokušati ubiti. Sve paganstvo, sve gore nevjerstvo od goreg. I odmah poslije toga kaže da su ti ljudi i sav narod koji je to vidio, hvalio je Boga. Svi ti koji su to uradili, hvalili Boga. To je nemoguće, zato što je ovo došlo kao obećanje da će to uraditi. Pa kako onda da hvale Boga, kad sve ovo radi, ove sve veleizdaje, ovoliko groznih dijela. Dalje kaže u 11. stihu 19. poglavlja Luka, dok su to slušali, ispričali im još jednu usporedbu. Jer je bio blizu Jerusalema,
a oni su mislili da će kraljevstvo Božje odmah biti uspostavljeno. Oni su smatrali da će sudnji dan sad nastupiti ili da će dženet